Ne može svako biti te sreće da ostane sa iscijeliteljicom. Sreća, da, jer iscijeliteljice su kao čista voda vodopada. One su jake, svijetle, iskrene, prozirne. One su napitak, stvorene da liječe ili da štete. Žene iscijeliteljice se ne smiruju, mogu biti okrutne kao vrag i dražasne kao najljepši anđeli. Svojom prisutnošću liječe sve tvoje bolesti. Često pobjegnu kada se naljute. Ako su zabrinute, vrište bez kontrole, licemjere i razbijesni. O njihovoj suštini se ne raspravlja, ali uvijek vas gledaju u oči, uvijek. Teške su jer su stroge, uredne, stratezi, tačne, inteligentne, vrlo inteligentne, nekontrolirane, nevezane i slobodne. Znaju usmjeravati snage svoje duhovnosti, a saveznici su prirode. Zbog toga su one vlasnice i gospodari svoga života i to ih čini opasnim. Imaju duh vještica, krv vještica, snagu ratnika, srce iscijelitelja. Oči su im gotovo uvijek tužne, gotovo uvijek vesele, gotovo uvijek oboje. One znaju voljeti, ali vole snažno, vole duboko, bezgranično, svom vatrom svemira. Ne možeš ih zaustaviti kada vole, kao što ne možeš zaustaviti oluju kada dođe. Stati pored ovakve žene znači prodati dušu vragu, znači prihvatiti ludilo, jer biti lud je ono što te čini da se osjećaš. Jer njena nježnost, vatra, posvećenost, elegantna krhkost često vas vuče u ekstazu. A onda se osvrneš i pomisliš da bi ti možda bez nje bilo bolje, smirenije, spokojnije, možda da, možda ne. Ali sa njom ćeš osjetiti život i nakon toga bez nje ćeš poželjeti umrijeti. Kada žena iscijelitelj odluči otići, ona se ne osvrće, drži svoje srce, zaključava ga, iznova se izmišlja, ponovo se rađa poput Feniksa i postaje moćnija. Ima onih koji ovu vrstu žena ostavljaju, onih koji odlaze, ali ja srce ne. Iz kukavičluka, jer ne znaju kako sa njima, one su jednorog. Iz kukavičluka, jer ne znaju kako sa njima, one su jednorog, gotovo mitski izazov. Privlači njena svjetlost, njena ljepota, njena delikatnost. Ali kada znaju da su savladani, bježe, strah od njene astralnosti, krade im san, njihov mir, ostavljajući ih paralizirane. Radije se vraćaju u poznato, u svakodnevnicu, u svoju zonu kontrole, u svoju prosječnost. Ali uvjeravam vas da ih niko ne zaboravlja, jer su nevjerovatno lijepe, inteligentne, grandiozne, mudre, kompleksne i nezamjenjive. Volim te, srce moje jedino.